Chválený si, Mária. Se vás istveno pozdravljam, da ne bi sad navodio imena i titule, svi ste mi na srcu, pa iz toga sad vas lijepo i pozdravljam. Drago mi je, posebno mi je drago da mogu predstaviti večeras ovu malu, odnosno veliku knjižicu razmatranja križnih posta i križnih puteva našeg djeca Ante Marića, fratra. Jer pobožnost križnog puta je tradicionalna franjevačka pobožnost, kao što je pobožnost, rećemo, Svete Krunice, tradicionalna dominikanska pobožnost, jer su oni najviše proširili, tako je pobožnost križnog puta, naša franjevačka pobožnost je baš ona vlastita. Pobožnost je vrlo stara i potječe iz Jeruzalema još iz vremena prve crkve. Naime, odmah posle Kristova uskrsnuća, prvi kršćani su se okupljali na mjestima gdje su zboravio, gdje govorio i na tim mjestima su se okupljali na molitvu, gradili su već polako i crkvice i na poseban način su častili put koji vodi od Pilatova dvora prema brdu Kalvarija. A u 14. stoljeću taj put su Franjevci nazvali Via Dolorosa, cesta suza, plača i tako dalje, i tek kasnije u 18. stoljeću dobiva i naziv Put križa, s time da je već i od početka imala različite brojeve postaja, od 7 postaja do 30 postaja. Tek u 18. stoljeću nekako se zaustavlja broj na 14. Zahvaljujući, dakle, Franjevcima, prve postaje križnog puta u Europi se počinju graditi tijekom 15. i 16. stoljeća. U 16. stoljeću papa Inocent XI. Dao je Franjevcima pravo postavljanja postaja križnog puta samo u franjevačkim crkvama u Europi. Godine 1731. papa Klement XII. Proširio je to pravo na sve crkve, uz uvjet da postaje križnog puta postave samo Franjevci, naravno uz suglasnost mjesnog biskupa. U isto vrijeme broj postaja križnog puta utvrđen je tada na 14. dakle na 18. stoljeću. Tek je blaženi Pio X. 1862. godine opunomoćio biskupe da mogu sami uspostavljati postaje križnog puta na području svojih biskupija. Među Franjevcima u promicanju križnog puta najviše se isticao sveti Leonardo Porto Mauricijski. Njega možemo smatrati osnivačem križnog puta u obliku u kojem postoji zadnja tri stoljeća. Sa života je osmislio i blagoslovio više od 570 postaja križnog puta i napisao više razmatranja za tu pobožnost. Po nalogu pape Benedikta XIV. Napravio je 1750. godine križni put u rimskom Koloseju, dakle mjestu posvećenom krvlju stotina svetih mučenika iz prvih kršćanskih vremena. I upravo na tom mjestu, na Veliki petak, još od pape Pavla VI. Tu papa na Veliki petak predvodi do današnjeg dana križni put, što možemo pratiti i na televizijskim prenosima. Možda se nitko nije toliko približio Kristovu križu kao sveti Franjo. Na Kristovu muku i smrt Franjo je odgovorio s velikom ljubavlju i u toj ljubavi ostao odan sve do smrti. Tražio je Isusa da iskusi i ljubav i fizičku bol njegovih, dakle, Kristovih rana, i u isto vrijeme Isus mu to i uslišava, tako da je Franjo osjetio istinsku Kristovu ljubav, ali na svom tijelu dobio i njegove rane. Dakle, to je svetac koji je prvi u povijesti naše crkve kršćanstva dobio rane stigme na svome tijelu. I zato se i naziva, ne samo zbog toga, Alter Christus, drugi Krist. Ne samo sveti Franjo, nego i današnji papa Franjo, koji je upravo i posudio ime svetoga Franje, posebno voli razmatrati Kristovu muku i smrt. U nekoliko javnih nastupa posvjedočio je, sad kada je bio zadnje vrijeme u Panami, posvjedočio je, kaže on, u svom džepu uvijek nosim dvije stvari.
Kronicu i džepni križni put koji mi je darovala jedna sveta misijska duša u Argentini. Zahvaljujući njima ne gubim nadu. Jako volim obavljati križni put jer je to hod s Marijom za Isusom. Hoditi s Marijom za Isusom koji nosi križ je škola kršćanskog života. Ondje se uči strpljiva, tiha i konkretna ljubav. Krunica i križni put nisu velik teret. Evo ova knjiga nije toliko teška krunica. I mi ih možemo nositi u svom džepu, na novčaniku ili torbici, te ih u različitim trenucima, tijekom pauze na poslu ili u autobusu možemo izvaditi te se molitvom uteći našem gospodinu, na trenutak sakriti i odmoriti u njegovom naručju. Pa ja mogu odmah prijedlog dati, ova knjiga nije velika, ali opet unutra nalazi se 6 križnih putova, pa bi ja predložio našoj tanti da izda samo jednu križnu, i to još manju u džepnu, da ja mogu nositi u džepu. Možda da sabere od ovih 5 jednu kompilaciju snažnu, pa evo jedan prijedlog, nemamo i matici. Tako da mi koji evo, ono putujemo, možemo u džepu imati. Po ovoj, dakle, knjižici koju danas predstavljamo, znamo da razmatranje Kristove muke i pobožnost križnog puta voli i naš Frante. Frantu sam poznajem još od davnih dana, još dok sam bio na Kučerinu, tamo 80. godina kad sam bio mali dječak, a on ovdje bio mladi kapelan, to je prošlo stoljeće naravno. On je bio dakle ovdje kod vas na Širokom brijegu i ne trebam puno govoriti, znamo da je bio jako omiljen među pukom, posebno među mladima, dakle bio je popularan narodni fratar. Bio je samo u akciji. Kasnije kad sam ja postao fratar, puno sam ga bolje upoznao. Ne toliko iz osobnih susreta, jer se nismo toliko družili koliko je zajedničkog života u istoj zajednici. Tek u zadnje vrijeme se, otkad se imamo staru, više družimo, nazivamo se Hadžije, smo bili zajedno dole u svetoj zemlji, znamo često popiti kavu, i sad kad sam bio u bolnici, došao je do mnje, donio mi čokoladu i žuti sok. O njemu sam imao mišljenje da je društven, načitan, voli se baviti kulturom, arheologijom, voli ispričati, napisati lijepu priču, posebno priče iz naših starina ili običaja iz svoga djetinjstva. Voli povijest, posebno našu povijest, a na poseban način povijest naših fratara, a opet na poseban način povijest fratara mučenika koji su posebno vezani u Široki brijeg. Popularni je predstavljač različitih knjiga, nisam vidio čovjeka da drugo predstavljao knjiga, pisac dramskih dijela, pjesama, libreta, kao i romana, član raznih vijeća i povjerenstava, knjižića i tako dalje. Dakle, sav u kulturi. Ima vedru narav. Jako je suosjećajan, uvijek mu je osmijeh na licu, nije Pobožnjaković, više ima ono bojensko ponašanje i voli se često vulgarno i grubo izraziti, ali s onim svojim zaraznim osmijehom ta vulgarnost i grubost postaju simpatične. Te njegove vulgarne i grube riječi ne samo da neće nikoga povrijediti, nego će one postići onu spontanost koja je nužna za opušten i ugodan razgovor koji ne opterećuje. Sve ove osobine koje sam ja sad naveo, vjerujem da ih vi koji poznajete Antu, sigurno dobro znate i da bi ih potpisali, jer ga tako doživljavamo. Ja bih večeras naveo još jednu Frantinu osobinu koju rijetki možda primijete i teže uočavaju jer je prilično skrivena, ali se u zadnje vrijeme sve više očituje. Osobina iskrene i tihe pobožnosti. Frante je jako pobožan i bogobojazan čovjek, fratar i svećenik, bez obzira što se to katkada na njemu ne vidi. Tu pobožnost ne ističe vani, čak je i prekriva, ali je istinski živi i proživljava u svom srcu. Na poseban način uvjerio sam se na to na našem zajedničkom hodočašću u svijetu zemlju. Bili smo zajedno preko 15 dana
I svaki dan smo slavili svetu misu nas dvojica sami. I pri tome smo jedan drugom propovjedali. Dakle, na svakom mjestu gdje Isus se ne zanima šta je radio, djelovao, mi tu slavimo misu i propovjedao jedan drugom. Naravno, on je bolje propovjedao. Molili smo kronice, psalme, križni put i ostale pobožnosti. Plod te pobožnosti jest i ova knjižica koju večeras predstavljamo. Šest razmatranja za šest križnih putova. Ne znam da je netko napisao više. Možda nije više ni ovaj sveti Leonardo Porto Mauricijski. To je sve krenulo upravo svete zemlje kada je napisao svoj prvi križni put. U ovih šest razmatranja križnog puta Frante proživljava s Kristom njegovu muku i bol križa kao i bol njegove majke Marije. Uspjeva taj doživljaj muke i boli prenijeti i na nas. Ono što bi želio posebno istaknuti ovim razmatranjima je Fra Antina naglašeno osjećajna i lirska duša. To se jasno vidi ne samo njegovim pričama, romanima ili pjesmama, nego i ovim postajama križnoga puta. I to ga čini drugačije. Iako je u ovoj knjižici govor o patnji, muci i smrti, ipak i u takvim teškim trenucima jasno se nazire Fra Antina lirska osjećajnost. Iako se dakle radnja križnoga puta odigrava u Jeruzalemu i Golgoti, Fra Ante se dotiče i cvjetne Galileje, Nazareta, Betlehema, pastira. Te kratke lirske crte ne umanjuju Kristovu patnju, nego još više produbljuju bol kojom Frate želi dotaknuti naše srce da zaplače nad Kristovom patnjom, odnosno nad svojim grijehom koji je uzrok Kristove muke i smrti. Ovdje ću sad donijeti nekoliko primjera u kojima se baš vidi ta Frantina lirska osjećajnost koja produbljuje doživljaj Kristove patnje i bol križa. Deseta postaja. Čuje anđele, vidi pastire bunovne i ushićene. Dječjim očima milo majka gleda i smiješi se. Eno majke, ona je uvijek tu. Na svom mjestu sve od Nazareta i Betlehema do Kalvarije. Gleda ga majka i pogledom čednim tka haljinu iz jednoga komada, odjeva svoje čedo, svoga sina, trenovom krunom okrunjena. 12. postaja. Tamo daleko Galileja, cvjetna s mirisom djetinjstva i toplog jutarnjeg mlijeka, pomaže Josipu oko drveta blanjanog. Drvo miriše na smolu, ručak je gotov, i oni se pogledaše osmijehom. Zašto je tako odjedno mračno? Je li to grmljavina oluje, potres? Oče, u ruke tvoje predajem duh svoj. Prva postaja. Rasni ga, rasni, grmi predvorjem tvrđave Antonije. Svezanih ruku stoji Isus usprava. Opojni miris nardove pomasti još dopire iz njegovih kosa. Udiše ga duboko i uživa. Još mu dušom ozvanja zvuk razbijene alabastrene posude i milost žene koja je došla po Božje milosrđe. 11. postaja. S Kalvarije bije bat čekića. Kao da nebo sa svoje ure odbija sat. Maslinska gora uši zatiskuje da ne čuje. Potok Cedron zastao u toku. Hram ušutio do prsnuća. Litostratusu sram spustio glavu. Jeruzalem zastao. Svaki udarac Marija u srcu čuti skamenjena. Prijatelj Ivan moli za milost. Magdalena uzdigla ruke na molitvu. Svoju čašu Isus ispija do dna. Završio bi ovo svoje izlaganje još jednim prizorom s Kalvarije,
prizorom, dakle, koji fra Antu čini drugačijim od drugih. 11. postaja. Kalvarija stoji njema i svjedoči. Zapisuje svoju stijenu bol svoga stvoritelja. Oči stiska kamena Golgota i svom bi spasitelju dlan pod glavu stavila. Tijelo bi prikovano svojom snagom držala i bolu otela. Želi Kalvarija svaku kap krvi njegove zapamtiti. Želi zauvijek sačuvati mjesto na kojem su križ pobili i križ njegov u svetosti pamćenja zadržati i očuvati. S ovim bi završio. Iskreno zahvaljujem na pozornosti.